Bila prava, u NBA se ovakav ne viđa, svaka čast momca, čestitam pobjednicima, to je to. Odlično, fenomenalno, a najbolji je kick-off. Kako je bilo? Ekstra, vi pobjedili!
Kako je bilo? Super je bila, nek se još puno toga događa ovdje, osim što s nama i pokvarila zabavu. Treba isto to. Ko? To je to. Ovi ovdje, bože, prosto neću reći, stara dede. I to je to. Hvala, ćao.